Pronio je slavu hrvatske glazbe diljem svijeta, a nikad nije zaboravio na Zagreb i svoju domovinu. Ponekad nesvahćen kao i ja, ali to je sudbina ljudi koji malo vide dalje. On je vidio dalje i bilo mi je čast biti s njim i kad je bio u manjini, ali smo tada pobjedili. Nažalost, u zadnju njegovu bitku nismo mogli pobjediti. Bolest je učinila svoje i otišao je Điđi, ali ostalo je njegovo ime zauvijek.